Dobro večer svima i dobrodošli. Jako mi vas je lijepo vidjeti u velikom broju na popodnevnom. Čitam psalam 130, a nakon toga ćemo ustati na molitvu. S nama će se pomoliti brat Miroslav Gojević. Psalam 130 kaže: Iz dubine Jahve vapijem tebi, Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se Jahve grijeha budeš spominjao, Gospodine, pa tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bi te se bojali. U Jahvu ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Jahvu. Jer je u Jahve milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Amen. Uglavnom, da dam uvod. Rekao sam i do podne već da će prva stvar biti zadnje što je Ellen White napisala o svom životu. Nakon toga par mjeseci, nakon toga je umrla, još pala je, slomila bok i tako. To se dogodilo u Kaliforniji, u sanatorijumu na Floridi. Mislim da će uskoro ti podaci biti gore. Napisala je nešto predivno. Nešto, danas kad sam opet to prolazio, ja sam tako bio uzdignut opet i zahvalan Bogu za ono što je. Vjerojatno ćeš postati malo svjetlije, jel tako, kako se, ili je ovo to? Dobro, ja ću onako sve skupa s vama čitat i sad ću preći na drugi mikrofon. Dakle, to je osoba koja, za one koji ne znaju, a i za one koji znaju, koja je napisala milijune riječi, tisuće stranica. Njezine knjige govore po cijelom svijetu i danas, deseci i deseci knjiga, tisuće članaka i tako dalje. Mislim, malo da je ovo. 1, 2, je li to sad ili? 1, 2, ok, je. Yeah. I ovo je njezino posljednje pismo za koje se ne zna točno kojem to bratu je ona napisala, ali vidjet ćete da je napisala to u određenom smislu i za sve one koji su u sličnoj situaciji. Ono što se zna iz njezinog pisma, koje ćemo sad proći, zna se da je čovjek bio preopterećen sumnjama i teškim pitanjima i očito je da nosio jedan veliki, težak teret. I to je prvo što ćemo sad proći. I ovako ide njezine, neki dan je bilo 104 godine, točno 104 godine kad je ona ovo zapisala. I ovako ide ovo predivno pismo koje nosi naslov Pobjedonosni život. Dragi prijatelju, Gospodin mi je dao poruku za tebe i ne samo za tebe, već i za druge vjerne, ali izmučene duše koje u sumnjama i strahovima postavljaju pitanje: jesam li zaista prihvaćen od Isusa Krista? Ovo piše, dakle, starica skoro 90 godina. Još malo i završit će svoj život. I ovako kreće njezino pismo. Pogledajte s čim se ona bavi, kojim je ona i kako joj Bog daje riječi i za tog čovjeka i za sve nas. Njegova riječ, dakle, Kristova riječ za tebe koji se pitaš to pitanje, glasi: ne boj se, jer ja sam te otkupio. Po tvom imenu ja sam te pozvao, ti si moj. Tvoja je čežnja da ugodiš Bogu i to možeš učiniti tako što ćeš vjerovati u njegova obećanja. On čeka da te uzme u sklonište iskustva milosti i on te poziva riječima: budi miran i znaj da sam ja Bog. Prošao si kroz težak period i umoran si, ali Isus ti govori: dođi k meni, ja ću ti dati odmor.
Kristova radost u duši vrijedi više od svega i zato možemo biti radosni jer imamo privilegiju odmoriti se u zagrljaju vječne ljubavi. Odbaci svoje nepovjerenje u nebeskog Oca, odvoji se od sumnje o kojima govoriš, odvoji se u snazi Isusa Krista i dopusti da svjetlo obasja tvoju dušu tako što ćeš svojim glasom izgovarati riječi pouzdanja i vjere u Boga. Ja znam da je Gospod vrlo blizu spreman da ti da pobjedu i kažem ti, budi osnažen, budi učvršćen, budi uzdignut iznad i odvoji se od te mračne tamnice nevjere. Ovo sam ja, ovo sam ja sa svojim skromnim poznavanjem engleskog prevodio, ali ne mogu se otet dojmu da ona pišući ovo pismo zapravo, ona ga piše takvim stilom kao da piše pjesmu. Ona ohrabruje, njezino pismo ima toliko poetičnosti u sebi da ja sam jednostavno oduševljen. Kaže ona dalje, sumnje će napasti tvoj um, jer te Sotona želi zadržati u ropstvu svoje okrutne sile, ali suoči se s njim u snazi koju je Isus voljan da ti da i nadladaj tu sklonost da izraziš nevjeru u svog spasitelja. Ne govori o svojoj nesposobnosti, neučinkovitosti i svojim manama. Kad očaj prijeti da zavlada tvojom dušom, gledaj u Isusa govoreći, On živi da bi posredovao za mene. Zaboravi stvari koje su iza tebe i vjeruj u obećanje koje glasi, ja ću doći k tebi i bit ću s tobom. Bog čeka da ti udjeli blagoslov oprosta i pomilovanja zbog tvoje nepravednosti i da te blagoslovi darovima pravednosti koji dolaze na sve one koji će vjerovati u njegovu ljubav i prihvatiti spasenje koje on nudi. Krist je spreman duši koja se kaje izgovoriti riječi, gledaj, ja sam učinio da tvoja nepravda bude uklonjena s tebe i ja ću te odjenuti u drugačije odjelo. Krv Isusa Krista snažna je i učinkovita obrana koja govori u korist grešnika. Ova krv čisti nas od svega grijeha. Tvoja je prednost da možeš vjerovati u Isusovu ljubav koja spašava. Ona spašava na najpotpuniji, najsigurniji i najuzvišeniji način i tvoja je prednost da možeš reći On me voli, On me prihvaća jer On je dao svoj život za mene. Ništa tako ne rastjeruje sumnju kao dolazak u doticaj s Kristovim karakterom. Krist izjavljuje, onoga koji dođe k meni nipošto neću odbaciti od sebe. To znači, ne postoji nikakva mogućnost da ću ga odbaciti, jer ja sam se zavjetovao svojom riječju da ću ga primiti. Uhvati Krista za riječ i neka tvoja usta objave pobjedu. Je li Isus pouzdan? Misli li on uistinu ono što je rekao? Odgovori odlučno, da, svaku riječ. Stoga, ako si to ustvrdio, vjerom se pozovi na svako obećanje koje je on dao i primi blagoslov, jer ovakvo prihvaćanje vjerom daje život tvojoj duši. Možeš vjerovati i potpuno se pouzdati u Isusovu vjernost prema tebi. Pazite ovo sad. Iako se osjećaš najslabijim i najbezvrednijim, najnedostojnijim među svom njegovom djecom, ovo moram ponoviti, možeš vjerovati i potpuno se pouzdati u Isusovu vjernost prema tebi, iako se osjećaš najslabijim i najbezvrednijim, najnedostojnijim među svom njegovom djecom. I dok na takav način vjerom ideš naprijed, sva tvoja tama i gomila mračnih sumnji, vidite šta to ovog čovjeka muči, biti će odbačen iz tebe na neprijatelja od kojeg potječu. Upravo ti možeš biti veliki blagoslov ako uhvatiš Boga za riječ. Živom vjerom pouzdaj se u njega čak i iako postoji snažan impuls u tebi
da govoriš riječi nepovjerenja. Mir dolazi kroz pouzdanje u božansku silu. Što prije duša odluči djelovati u skladu sa svjetlom koje je primila, Duh Sveti daje više svjetla i snage. Milostivi dar duha dolazi kako bi surađivao s dušom koja se odlučila, ali to nije zamjena za osobno prakticiranje, treniranje vjere. Uspjeh u kršćanskom životu ovisi o prisvajanju svjetla koje Bog daje. Međutim, i sad isto važna misao, međutim, izobilje svjetla nije dokaz koji čini dušu slobodnom u Kristu. Već se dokaz nalazi u podizanju sila tvoje volje i pokretanju životne snage duše koja ozbiljno viče i vapi: Bože, vjerujem, pomogni ti mojoj nevjeri. Pazite, ovo je jako duboka misa, ovo je nevjerojatno ohrabrujuće. Kaže, nije to što ti imaš nekako svjetlo, to dokaz da si ti slobodan. Ti si slobodan već onda kad vapiš Bogu i kažeš: Bože, pomozi mojoj nevjeri. Već tad ti je zajamčena sloboda u duhu. A ne neka sigurnost, da ti osjećaš sigurnost. Ne moraš, samo tvoja iskren vapaj je jamstvo tvoje slobode. Radujem se promatranju sjajne budućnosti, kaže Ellen White. A tako možeš i ti. Razvedri se i slavi Gospoda za njegovu ljubav i dobrotu. Ono što ne možeš razumjeti, prepusti njemu. On te voli i suosjeća sa svim tvojim slabostima. On nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu. Koji je ovo stih? Iz koje je ove knjige stih? Znatko, otkud je ovo? Iz koje je ovo biblijske knjige? Da nas je blagoslovio svakim duhovnom blagoslovom na nebesima u Kristu. Efežanima, u onom, na samom početku Efežanima, kad kreće ono slavljenje Boga. Ovo je isto sad jedna duboka misao. Srce onoga koji je vječan neće biti zadovoljno ukoliko svima koji vole njegovog sina pruži bilo kakav manji blagoslov od dara svoga sina. Ovo je divno. Ovo je divno i preduboko. Predivno i preduboko. Srce onoga koji je vječan neće biti zadovoljno ukoliko svima koji vole njegovog sina pruži bilo što manje od Krista. Do tad je on nezadovoljan. Sotona nastoji odvratiti naše umove od moćnog pomoćnika te nas navesti da se zadubimo u razmišljanja o izopačenosti naših duša, ali iako Isus vidi krivnju prošlosti, pazite kako je ovo hrabrujuće, iako Isus vidi krivnju prošlosti, on govori riječima oprosta i mi ga ne bismo trebali sramotiti sumnjajući u njegovu ljubav. Osjećaj krivnje mora biti odložen u podnožju križa ili će zatrovati tvoje životne izvore. Kad Sotona nasrne na tebe svojim prijetnjama, okreni se od njih i utješi svoju dušu Božjim obećanjima. Oblak može biti mračan sam po sebi, ali kada se isti taj oblak ispuni svjetlošću s neba, on počinje blistati poput zlata, jer slava Božja počiva na njemu. Božja djeca ne bi trebala biti podređena osjećajima i emocijama. Kada se kolebaju između nade i straha, ona ranjavaju Kristovo srce, jer on im je dao nepogrešiv dokaz svoje ljubavi. On želi da budu utemeljena, osnažena i utvrđena u najsvetijoj vjeri. On želi da vrše djelo koje im je povjerio, jer tada će njihova srca postati u njegovim rukama svete harfe, iz kojih će svaki odsvirani akord podizati slavu i zahvalnost onome koji je od Boga poslan da bi odnio grijehe svijeta. Kristova ljubav prema njegovoj djeci toliko je nježna koliko i moćna. I snažnija je od smrti, jer on je umro da bi postigao, pribavio, zadobio, stekao naše spasenje i da bismo postali jedno s njim, mistično i vječno jedno. Toliko je snažna njegova ljubav
da ona upravlja svim njegovim silama i koristi neizmjerne riznice neba kako bi činio dobro svom narodu. Ona je postojano stabilna i u njoj nema niti sjenke od promjene. Ista je jučer, danas i zauvijek. Prije pada u grijeh Adama i Eve, Bog je beskonačno volio Adama i Evu. Nakon pada u grijeh Adama i Eve, Bog i dalje jednako beskonačno voli Adama i Evu. Iako grijeh koji postoji već vjekovima nastoji suprotstaviti se toj ljubavi i zaustaviti njezino izljevanje na zemlju, Božja ljubav još uvijek teče u bogatstvu svojih obilnih strujanja prema onima za koje Isus umra. Bog voli bezgrešne anđele koji mu služe i poslušni su svim njegovim zapovjedima, ali ih ne dariva milošću. Oni je nikada nisu trebali jer nikada nisu zgriješili. Milost je osobina iskazana ljudskim bićima koja ju ne zaslužuju. Mi je nismo tražili, ona je poslana da bi našla nas. Bog uživa u iskazivanju milosti svima koji za njom gladuju i žeđaju. Ne zato, pazite ovo, ne zato što smo mi dostojni, već upravo zato što smo nedostojni. Naša potreba je uvjet koji nam daje sigurnost da ćemo primiti ovaj dar. Razumijete koje je to prosipanje ohrabrenja? To je iz rečenice u rečenicu, to je sva, i to osoba skoro 90 godina stara piše jednom čovjeku i nama iz rečenice u rečenicu. To su takva duboka ohrabrenja da ja nemam riječi za tog duha koji je na njoj u tom trenutku, kako ona čovjeka podiže koji je preopterećen. Ne bi trebalo biti teško sjetiti se da Gospod čezne da položiš svoje muke i nevolje pred njegove noge i ostaviš ih tamo. Idi k njemu govoreći: Gospode, moji tereti su preteški, ja ih ne mogu nositi. Hoćeš li ih ti ponijeti umjesto mene? A Krist će odgovoriti: ja ih uzimam. Svojom vječnom dobrotom iskazat ću ti milosrđe. Uzet ću tvoje grijehe i dat ću ti mir. Ne odbacuj više svoje samopoštovanje, jer ja sam te kupio svojom krvlju. Ti si moj. Tvoju slabu volju ja ću osnažiti. Tvoju grižnju savjesti zbog grijeha ja ću ukloniti. Ja, upravo ja osobno, govori Gospod, izbrisao sam tvoja bezakonja zbog sebe, sebi za volju, i neću se više sjećati tvojih grijeha. Spomeni se mene, govori Gospod. Borimo se zajedno. Vjerom se pozovi na mene. Proglasi se mojim da bi mogao postati opravdanim. Ja ne govorim u tajnosti, niti u mračnim i sakrivenim mjestima na zemlji. I nisam bio govorio Jakovljevim potomcima: uzalud me tražite. Ja, Gospod, govorim o pravednosti i proglašavam stvari ispravnima. I zadnje dvije rečenice ovog pisma. I tu sad, meni je zanimljivo, koja je zadnji biblijski stih? Dakle, rekli smo osoba koja je napisala tisuće, stotine, milijune riječi. Koji je zadnji biblijski stih koji je ona zapisala kad je uzela pero u svom zadnjem pismu? Koji je to zadnji biblijski stih? I on glasi ovako: obratite se k meni da se spasite svi krajevi zemlje, jer ja sam Bog i nema drugog. To je zadnji biblijski stih koji je Ellen White zapisala u svom životu svojom rukom. Obratite se k meni da se spasite svi krajevi zemlje, jer ja sam Bog i nema drugog. I ona završava svoje pismo ovim riječima: odgovori na poziv Božje milosti i reci: vjerovat ću u Gospoda i bit ću utješan. Slavit ću Gospoda jer njegova ljutnja je prestala. Radovat ću se u Bogu koji daje pobjedu. Ellen White, Sanatorium, Kalifornija, 14.6.1914. Lijepo je dobit u trenucima očaja, lijepo je dobiti ovako pismo, zar ne? Čuli ste od početka, znači to je kao jedan VBR. Znate šta je VBR? Višecijevni bacač raketa. Iz rečenice u rečenicu samo ti vraćati
Ti si na dnu i stružeš dolje po dnu i ona ti vraća nadu. I to takvim dubom, kad bi se iz psihologije išlo analizirati ovo njezino pismo, to bi bilo, ljudi bi rekli ovo je genijalno. Jer taj takav duh je nadahnuo i kažem, opet se vraćam, osoba 90, skoro 90 godina stara. Zadnje što piše, piše ovo. I ja sam joj zahvalan jer je mene Boži duh preko ovog pisma više puta silno blagoslovio. Sad ćemo čuti, prije nego nastavimo na još dva pisma koja su duplo i više od duplo kraća od ovog, od Davida Wilkersona, još jedno od Ellen White, ali koji su znatno kraća. Pozivam brata Žižeka i Danielu da s nama podijele glazbenu točku pod naslovom Pastir si moj. Pa izvolite. Ovu divnu skladbu. Sljedeće pismo je, spomenuo sam jutros, dakle, David Wilkerson, mislim da u New Yorku živio. Ponovit ću ono od jutros, dakle, čovjek preko kojeg je Bog tisuće ljudi, mladih, narkomana, kriminalaca. On se borio za takve. Posvetio je život takvima i zaista i njegove knjige i njegove propovjedi koje danas postoje na internetu zaista su ostavile. Svjedoci da je on zaista ostavio trag i svi ti ljudi koji su spašeni, koji su došli Kristu njegovim i posredstvom njegovim i njegovom službom na koju ga je Bog pozvao. On je, mislim da ima 80 i neku godinu kad se dogodilo to, on je svaki drugi ili svaki dan ili svaki drugi, treći dan bi napisao blog, jedan blog koji bi stavio na internet i onda bi krenuo u dan, ujutro bi se molio i tako to. Ovog dana on je napisao, ujutro se molio, napisao je blog, a imao je dakle 80 i nekoliko godina, sjeo sa svojom suprugom u automobil i dogodila se, mislim, nekakvi frontalni sudar. Supruga je preživjela, on je poginuo. Kažu da je to bio sprovod, da je došlo toliko ljudi se zahvaliti za njegov život, zahvaliti Bogu i da je to isto bilo nešto posebno. I zanimljivo je što je on tog jutra napisao. Jako je zanimljivo u odnosu, jer znate, nakon toga njegova supruga ostala sama i mogla je postaviti pitanje, moj muž je posvetio život tebi, Bože. Čitav život je posvetio, toliko se je žrtvovao, toliko je dao, zašto sam ja sad sama, zašto je on poginuo, zašto. Mogla je, silne sumnje i pitanja su mogle, ne samo u nje, ona mu je bila najbliža, ali obitelj, rodbina, svi ti ljudi kojima on govorio, svi su mogli sad reći, čem se tu radi, mislim, kako? Ali upravo je meni nevjerojatno što je on tog jutra napisao, ne znajući što ga čeka. To je puno kraće pismo od ovog prvog i mislim da je poruka i nama, ne znamo što nas čeka u ovom životu, ne znamo što čeka ni nas, ni članove naših obitelji i rodbina, ne znamo, jer ovdje vlada, ovo je svijet u kojem padaju granate na sve strane. A evo što je on tog jutra i što su poslije ljudi čitali, što je on tog jutra i njegova supruga i svi ostali, što je on tog jutra zapisao. Vjerovati kad sva sredstva zakažu i kad sve izgleda potpuno beznadno. Vjerovati kad svaka eventualna pomoć niotkuda ne stiže, izuzetno je ugodno i prihvatljivo Bogu. Isus je rekao Tomi, vjeruješ jer si vidio, ali blagoslovljeni su oni koji vjeruju iako nisu vidjeli. Blagoslovljeni su oni koji vjeruju i kada nema nikakvog dokaza da im je molitva uslišana. Blagoslovljeni su oni koji vjeruju preko svake nade kada apsolutno sve zakaže. Netko je došao do točke
potpunog beznađa, do kraja svoje nade. Svi izvori pomoći su propali. Netko koga silno volimo suočava se sa smrću i doktori su digli ruke. Smrt izgleda neizbježna, nada je nestala, molio si se za čudo i ništa se nije dogodilo. To je vrijeme kada Sotonina vojska dolazi kako bi napala tvoj um sa strahom, ljutnjom i silovitim nadmoćnim pitanjima. Gdje je tvoj Bog sada? Gdje je? Molio si se sve dok nisi ostao bez suza. Postio si, čvrsto si se držao Božjih obećanja, svim srcem si vjerovao. Bogohulne misli biti će nametnute tvom umu, kaže David Wilkerson. Molitva je, sad ovo opet Sotonine riječi, molitva je potpuno zakazala, vjera je zakazala. Ne moraš odustati od Boga, samo mu više nemoj vjerovati. Očito je da se ne isplati, jednostavno ne isplati se, kaže Sotona, u tim trenucima. Čak će i pitanje, postoji li Bog uopće, biti nametnuto tvojem umu i tvojim mislima. Ovo su bila i jesu Sotonina oruđa i sredstva već stoljećima. Neki od najpobožnijih muškaraca i žena koji su ikad živjeli na zemlji bili su pod takvim sotonskim napadima. Sjetite se samo Joba ili Ivana Krstitelja. Vi, i sada važne riječi, vi koji prolazite kroz dolinu sjene smrti, poslušajte ove riječi. Tama tvojih suza i mrak tvoje tuge trajati će neko vrijeme. Biti će to strašna noć, ali usred najdublje tame ti ćeš uskoro čuti svoga oca kako ti šapuće. Ja sam s tobom. I iako ti sad još ne mogu objasniti zašto prolaziš sve ovo, doći će dan kada ćeš u svemu vidjeti viši smisao. Vidjet ćeš kako se sve događa u okrilju mog velikog plana. Ovo nije slučajno. Ovo ti se ne događa zato što si ti zakazao i zabrljao. Drži se čvrsto. Dopusti mi da te zagrlim u dan tvoje boli. Ljubljeni, Bog nije nikada zakazao i propustio djelovati iz svoje dobrote i ljubavi. Kada sve drugo zakaže, njegova će ljubav prevladati. Drži se čvrsto svoje vjere. Stoj čvrsto na njegovoj riječi, ne postoji druga nada u ovome svijetu. Amen. Razumijete sad što je on tog jutra napisao i što to znači mnogima koji prolaze tragedije. Što je to značilo, ovaj blog zadnji, što je značio njegovoj ženi, obitelji, svim tim mladim ljudima koji su došli Kristu preko ovog čovjeka itd. Kako ništa nije slučajno i kako duh nas susreće tamo gdje jesmo. Duh Boži nas susreće tamo gdje jesmo i točno zna gdje smo i šta prolazimo. I prije nego čujemo još jednom ovu divnu violinu i pijanino, podijelit ću s vama isto kraći, jedno kratko pismo, veći dio tog pisma, ali je kratak, neće biti gore, ja ću pročitat vam to. Tu vraćamo se na Ellen White. Ovo pismo ona napisala 1891. Ona je dakle imala, ono pismo napisala dakle par mjeseci prije smrti, umrla je 1915. Napisano je 1914. Ono, zadnje njezino pismo, a ovo je napisala svojoj sestri, koja, blizankinji, koja se zvala Lizzie i koja je 1844. otišla od Boga. Živjela 48 godina bez Boga i bila u bolovima na samrti. Njezin muž se zvao Ruben i nisu bili izmireni s Bogom. I onda je svojoj sestri blizankinji Ellen White
napisala pismo. I najprije ona u tom pismu piše o Isusovoj ljubavi i moći da spasi sve koji dolaze k njemu. S tim je počela. O Isusovoj ljubavi i moći da spasi sve koji dolaze k njemu. I onda kaže, onda je krenula preklinjati svoju povrijeđenu sestru. Sestra je doživjela razočarane i povrijeđenosti to kako su se određeni ljudi tamo još davno, prije 50 godina prema njoj odnosili i otišla od crkve, otišla od Boga i tako dalje. I ja hoću ovo sad pročitati zato što, zašto? Kao prvo, zato što je to opet, što je to vrlo nešto vrlo osobno njezino, ona piše svoje sestre blizankinje, ali zato što mi imamo jednu zadaću na ovom svijetu. Da ljude, što kaže Pavao, da ljude pozovemo da se izmire s Bogom. A mislim da ovdje je jedan primjer kako čitavo srce i sve što znaš o Bogu. Primjer zapravo u načelu što bi mi trebali raditi u ovom svijetu. I ona sad piše svojoj sestri Lizi, sestri blizankinje ovako i kaže joj: zar ne vjeruješ u Isusa, Lizi? Zar ne vjeruješ da on tvoj spasitelj? Da je dokazao svoju ljubav za tebe time što je dao svoj dragocjeni život kako bi ti mogla biti spašena? Sve što se od tebe traži jest da prihvatiš Isusa za svog vlastitog dragocjenog spasitelja. Molim se najiskrenije da se Gospod Isus otkrije tebi i Rubenu. Tvoj život na ovom svijetu nije život zadovoljstva, već boli. I ako nećeš sumnjati u Isusa, već vjerovati da je on umro da te spasi, ako ćeš mu doći baš takva kakva jesi, dati sebe Isusu i uhvatiti se za njegova obećanja živom vjerom, on će ti biti sve što možeš poželjeti, Lizi. Svakome tko pita, Lizi, što moram učiniti da budem spašen, ja odgovaram: vjeruj u Gospodina Isusa Krista. Ne sumnjaj ni trenutka da te on ne želi spasiti. Ne sumnjaj da te on ne želi. On te želi spasiti upravo takvu kakva jesi. Nitko neće biti prisiljen da bude spašen, Lizi. Gospod Isus ne prisiljava ničiju volju. On svima kaže: odlučite danas kome ćete služiti. I nastavlja ona: Krist je ponio prokletstvo grijeha umjesto nas kako ne bismo propali. Prema njemu se postupalo kao prema grešniku kako bi grešnik mogao imati njegovu pravednost. On je bio osuđen za naše grijehe u kojoj nije imao udjela, Lizi, kako bismo mi mogli biti opravdani njegovom pravednošću u kojoj nemamo udjela. Ti, moja draga sestro, i tvoj muž imate razloga nadati se u njegovoj milosti i vjerovati u Isusa Krista da vas on može spasiti. Zašto? Zato što ste bez krivnje? Ne. Zato što ste grešnici, a Isus kaže: nisam došao zvati pravednike, već grešnike na pokajanje. Kada ti đavao šapće da nema nade, reci mu da znaš da ima. Jer Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da niti jedan koji ga vjeruje ne pogine, već da ima život vječni. Što još Bog može učiniti za tebe, a da nije učinio kako bi ga ti voljela? Lizi, vjeruj. Jednostavno vjeruj da Isus misli ono što kaže. Uzmi ga za njegovu riječ i osloni svoju bespomoćnu dušu na Isusa Krista. Draga sestro, ono što moraš učiniti nije privlačno. Osjećaš se jadnom, napaćenom i ranjenom, ali Isus poziva sve takve da dođu k njemu. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas okrijepiti. Ne odbacuj, Lizi, takva dragocjena obećanja. Ruke koje su pribijene na križ za tebe, ispružene su da te spase. Ne moraš se bojati dok ležiš na krevetu bolesti i smrti. Prijatelji mogu tugovati, ali oni te ne mogu spasiti. Tvoj liječnik te ne može spasiti, ali postoji netko tko je umro da bi ti mogla živjeti cijelu vječnost. Samo vjerujte ti i Ruben da će Isus čuti vaše priznanje, prihvatiti vaše pokajanje, oprostiti vam svaki grijeh i učiniti vas Božjom djecom. Isus posreduje za tebe. Hoćeš li predati sebe u vjeri koja se pouzdaje u Isusa? Lizi,
čeznem da te uzmem. Čeznem da te uzmem u svoje ruke i stavim te u krilo Isusa Krista. Molim se za sve vas da biste mogli rastopiti svoja srca u svjetlu Isusove ljubavi, prihvatiti njegovu ljubav i imati njegov mir, radost i pravednost. Još 4 rečenice. S Isusom kao svojim blagoslovljenim prijateljem ne moraš se bojati umreti. Jer će ti to biti kao da zatvoriš oči ovdje, a otvoriš ih na nebo. Tada ćemo se ponovno sastati i nikada se više nećemo razdvojiti. Moraš prihvatiti Isusa. On čezne da ti da svoj mir i svjetlost svoga lica. Lizi, moje srce čezne vidjeti te kako vjeruješ Isusu, jer on ti može dati svoju milost kako bi mogla podnijeti sve svoje teške patnje. On te voli. On te želi spasiti. Točka. Amen. Daje mudrost mudrima, znanje pronicavima. On otkriva dubine i tajne, zna što je u tminama i svjetlost prebiva u njega. Hvala ti, Kralju naš i Bože naš i Brate naš, za ovu subotu. Hvala ti za ove divne riječi ohrabrenja o kojima smo danas čitali i slušali, za ovu divnu glazbu koja proslavlja tebe. Hvala ti za ovo zajedništvo, za to što na kraju ovog subotnjeg dana spuštaš iznova kišu blagoslova, kišu milosti na nas kako bi nas ojačao u tjednu koji je pred nama i životu koji je pred nama. Molim te ponizno za ovaj skup, za ovaj narod, za svoju obitelj, za obitelj svih nas ovdje koji jesmo danas. Daj nam milost i oprost i snagu da ustrajemo na uskom putu. Ojačaj nas, vodi nas, rasvijetli nas, pohodi nas, ispuni nas i svijetli kroz nas. Hvala ti još jednom za izljevanje tvoje milosti, tvojih blagoslova, da bismo bili blagoslov, Oče, u ime Isusovo. Amen.